Sutra počinje 26. svjetsko prvenstvo u rukometu koje se igra u Njemačkoj. Hrvatska svoju prvu utakmicu igra 11. siječnja protiv Islanda. Prema kladionicama sedmi smo favoriti natjecanja. Mi smo naše sugrađane upitali kakve su njihove prognoze. Pa, tko znam. Što mislite, kakvi ćemo biti? Mi smo odlični, ja mislim da ćemo dobro proći. A šta drugo? Dakle, samo to. Što kažete na skupinu? Igramo sa Makedonijom, Islandom. Ma, tu smo mi glavni, ja mislim. Gledate li rukomet? Ne. Ne gledate, nećete pratiti sada svjetsko prvenstvo? Ne. Sad, evo, u petak počinje svjetsko prvenstvo u rukometu. Kakve su vaše prognoze za Hrvatsku? Pa, ja mislim da bismo mogli dogurati daleko. Šta kažete na skupinu? Island, Makedonija? Ne mislim ništa baš o njima. Sad mislim trenutno o našim rukometašima. Prvo, drago mi je što nas ne stavljaju u ovaj uži krug favorita. To je, mislim da je to dobra stvar da se skine nekakav pritisak s leđa momaka. Mislim da imamo dosta kvalitete i evo, kamo sreće da se ponovi možda Portugal kada smo, kao uvjetno kazano, outsider osvojili zlato. Ovaj put barem medalja. Nemam pojma, ali vjerovatno će se Duvnjak u prvoj utakmici ozlijediti, bit će umoran cijelo vrijeme i onda će nam cijelo to prvenstvo faliti i onda će na kraju plakati zašto Duvnjak nije igrao. Nekakve medalje, možda nešto? Uvijek smo u natjecanju za medalju, pa da će biti koja od prve tri, jel? Koliko ih ima, šalim se. Uvijek se naborimo za medalju, mi se nadamo medalji, pa šta bude? Aha, možda drugo mjesto. Ne vjerujem da će ponoviti ono prošlo. A volio bi da ponovim. Bija bi sretan. Pa mislim da bi mi mogli napraviti nekakav rezultat jer smo uvijek tu neki favoriti u rukometu. Samo mislim da ne bi trebao biti sa neki pricak, pošto mi Hrvati, mi to uvijek svoje reprezentacije, mećemo im visoke letvice, ali neka oni lipo igraju utakmicu po utakmicu, možda će onda i napraviti rezultat. Mislim da imamo i šanse protiv Islanda, normalno. Ovo svjetsko prvenstvo igra se u novom formatu, pa će se tako nakon prvog kruga umjesto nokaut faze igrati drugi krug u kojoj će se plasirati tri najbolje reprezentacije. Pa novi format je dobar po meni, zašto? Zato kad se sjećam kad smo bili ono isto, jedno neko je prvenstvo bilo gdje smo sve dobili, onda smo igrali jednu utakmicu nokaut faze sa Francuzima, onda smo ispali, ali bili smo stvarno spremni onda za zlato pa se ispali, tako mislim da je bolje to da se ide opet u novu grupu. Tako da i ove slabije momčadi u grupama mogu se kvalificirati bez obzira na poraz 2. Tako da mislim da je to puno bolje.